Poštovani učenici 8. razreda, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u video lekciju iz katoličkog vjeronauka na temu Crkva promiče školstvo, kulturu i znanost. Ja sam Marina Živić i danas sam vaša vjeroučiteljica. Nakon ove lekcije moći ćete imenovati zaslužne pojedince u crkvi u izgradnji našega naroda na duhovnome, obrazovnome, kulturnome, gospodarskome i političkome području života i prepoznati u čemu su dali svoj doprinos, te objasniti i vrednovati utjecaj kršćanstva, osobito katoličke crkve, na hrvatsko društvo, na hrvatsku kulturu, tradiciju, umjetnost, književnost i znanost. Za rad vam je danas potrebna vaša vjeronaučna bilježnica i pribor za pisanje. Po potrebi zaustavite video i riješite zadatke. Ako bude potrebno, vratite se i video lekciju pogledajte ponovno. Kada pogledate slike i imena prikazanih osoba za koje ste, vjerujem, čuli, možete li pretpostaviti što im je zajedničko, osim interesa i ljubavi za znanost i umjetnost? Povezuje ih to što su bili svećenici ili redovnici katoličke crkve. Drage djevojke, da ne mislite kako kroz povijest nije bilo i žena redovnica koje su promicale znanost i kulturu i još uvijek doprinose njihovu razvoju, ne samo u katoličkoj crkvi, već i u svijetu, evo tek nekoliko svijetlih primjera. Mnogi samostani i redovničke zajednice diljem Europe bili su središta ne samo duhovnog života, već ih možemo nazvati koljevkama pismenosti, kulture, obrazovanja te različitih područja znanosti i umjetnosti. U srednjem vijeku, neki kažu mračnom razdoblju ljudske povijesti, utemeljene su mnoge suvremene znanosti i kultura upravo zahvaljujući katoličkoj crkvi i kršćanstvu. Tako je bilo i u našoj domovini koja je već 14. stoljeća dio europske kršćanske baštine, te su mnogi članovi crkve u Hrvata dali svoj značajni doprinos razvoju pismenosti, kulture, školstva, ali i u razvoju na gospodarskome i političkome području. Upoznajmo redovničke zajednice i zaslužne pojedince u našoj crkvi. Benediktinci kao najstariji crkveni red daju veliki doprinos opismenjavanju naroda. Pružaju besplatno školovanje djeci i mladima. U svojim samostanskim radionicama, skriptorijima prepisuju knjige. Bili su savjetnici hrvatskih vladara zbog svoje učenosti. Razvoju školstva, sakralne arhitekture i umjetnosti, ali i poboljšanju životnih uvjeta kroz bolju higijensku i zdravstvenu zaštitu, pružaju narodu dva prosječka reda – Dominikanci i Franjevci. Pavlini uz obrazovanje unaprjeđuju tadašnje gospodarstvo, poljoprivredu, industriju i obrt. Redovnici Družbe Isusove uz osnivanje gimnazija diljem hrvatskih gradova daju veliki doprinos razvoju znanosti i hrvatskoga jezika. Dragi učenici, slijedi vam zadatak. Pred vama se nalazi 6 poveznica. Iza svake poveznice krije se kratka priča o osobama iz katoličke crkve koje su dale značajan doprinos kulturnom i znanstvenom razvoju. Budite pažljivi u gledanju i slušanju, a u svoju bilježnicu uz ime osobe zabilježite njene osnovne biografske podatke. Na primjer, stoljeće u kojem je osoba živjela i djelovala, mjesto rođenja, crkveni red kojemu je pripadala, te posebnosti u njenom zalaganju i znanstvenom doprinosu. Svakako, ne zaboravite u bilježnicu zapisati današnji naslov – Crkva promiče školstvo, kulturu i znanost. Zaustavite video lekciju, u tražilicu upišite poveznicu, pogledajte kratke video isječke, zatim u bilježnicu zapišite biografske podatke koje ste čuli.
Nakon riješenog zadatka, nastavite dalje pratiti ovu video lekciju. Provjerimo sada i zajedno ponovimo što ste saznali i napisali u svoju bilježnicu. Kroz prvu poveznicu upoznali smo blaženog Augustina Kažotića, zagrebačkog biskupa. Saznali smo da je živio na prijelazu iz 13. u 14. stoljeće, da je rođen u Trogiru i pripadao je redu dominikanaca. U Zagrebu je utemeljio katedralnu školu i knjižnicu koju su mogli pohađati siromašni učenici. Svojim zalaganjem nastojao je poboljšati zdravstvene i higijenske uvjete života pučanstva, stoga ga mnogi smatraju začetnikom humanizma. Andrija Kačić Miošić, rođen u Bristu, nedaleko Makarske, živio je i djelovao u 17. stoljeću. Taj Franjevac, poznat i kao omiljeni narodni pjesnik, autor je jedne od najčitanijih knjiga, Razgovor ugodni naroda slovinskoga. Pavlin Ivan Belostenec, rođeni Varaždinac, živio je na prijelazu iz 16. u 17. stoljeće. Hrvatski jezikoslovac i autor hrvatsko-latinskog rječnika Gazofilaciji, kojega mnogi smatraju pravim rječničkim blagom svih hrvatskih narječja. Svećenik jezikoslovac Bartol Kašić, rođen na Pagu, živio je i djelovao u 16. i 17. stoljeću. Pripadao je redu družbe Isusove. Autor je prve hrvatske gramatike, te je zaslužan i za prijevod Biblije na hrvatski jezik. Dubrovački Isusovac Ruđer Bošković obilježio je 18. stoljeće kao izuzetan svjetski poznati znanstvenik. Raspon njegovih znanstvenih područja kojima se bavio seže od filozofije, matematike, fizike do astronomije. Bio je aktivan i u političkom smislu u službi diplomacije Dubrovačke republike. I posljednja poveznica uputila nas je na đakovačkog biskupa Josipa Jurija Strossmayera, rođenog u Osijeku koji je živio i djelovao u 19. stoljeću. Saznali smo da je bio veliki dobrotvor i pomagao je razna kulturna i prosvjetna društva te školovanju siromašnih đaka i studenata. Na njegov poticaj utemeljeno je Hrvatsko sveučilište i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Vjerujem da ste u svoju bilježnicu zapisali sva navedena imena i njihove biografske podatke, te tako ispravno riješili ovaj zadatak. Povijesno razdoblje 19. stoljeća obilježio je hrvatski narodni preporod, buđenjem kulturne i nacionalne svijesti Hrvata. Vodeća imena narodnih preporoditelja vjerujem da su vam poznata, no jeste li znali da su među njima bili i biskupi i svećenici Katoličke crkve? Upravo su biskupi i svećenici Katoličke crkve zbog svoje naobrazbe bili glavni pokretači kulturnog i nacionalnog buđenja Hrvata. Temelj Hrvatskog narodnog preporoda postavio je zagrebački biskup Maksimilijan Vrhovac, odupirući se mađarizaciji i traženjem uvođenja hrvatskog jezika kao službenog. Zalagao se za vjersku toleranciju, ukidanje kmetstva i gospodarski razvoj hrvatskih krajeva. Zagrebački nadbiskup i kardinal Juraj Haulik utemeljio je novine Katolički list, osnovao je Hrvatsko gospodarsko društvo i novčano pomagao kulturne ustanove u Hrvatskoj. Đakovačkog biskupa Josipa Jurija Strossmayera već smo spomenuli kao vrlo značajnu osobu za razvoj kulturnog i prosvjetnog napretka. Nadalje, Juraj Dobrila, biskup i narodni preporoditelj, promicao je vjerski, kulturni i gospodarski napredak istarskih Hrvata,
Zaslužan je za otvaranje brojnih narodnih čitaonica i škola u Istri. Značajan doprinos hrvatskom narodnom preporodu dao je i svećenik Don Pavao Štos u svojim domoljubnim pjesmama. Svećenik Don Mihovil Pavlinović bio je ujedno i aktivni političar, zastupnik u Hrvatskom saboru, književnik te borac za sjedinjenje Dalmacije s Hrvatskom. Franjevac fra Grgo Martić želio je od zaborava sačuvati narodnu baštinu te je prikupljao narodne priče i pjesme, aktivan u kulturnom i političkom djelovanju. I još jedan hercegovački Franjevac s prijelaza 19. u 20. stoljeće bio je fra Didak Buntić. Nesebičnim zalaganjem fra Didak pridonio je gospodarskom, socijalnom i prosvjetnom napretku Hrvata u Hercegovini. Zanimljivo je da je od siromaštva i gladi spasio više od 10.000 djece iz Hercegovine nakon Prvog svjetskog rata, preselivši ih u plodnu Slavoniju i Srijem. Ovdje trebamo spomenuti i vrh bosanskog nadbiskupa dr. Josipa Štadlera, koji je djelovao u Bosni. Osnovao je gimnaziju u Travniku, otvorio tiskaru, pokrenuo nekoliko katoličkih novina, dao sagraditi Sarajevsku katedralu te utemeljio žensku redovničku zajednicu Služavki malog Isusa. Vjerujem da ste tijekom ove video lekcije upoznali mnoge zanimljive likove iz naše prošlosti. Slijedi još jedan zadatak za vas. Istražite ima li u vašoj okolini redovničkih zajednica koje smo danas spominjali i njihovih samostana. Ako ste u mogućnosti, posjetite ih i u razgovoru s redovnicima saznajte nešto više o njihovom doprinosu razvoju vašega kraja. Također, istražite ima li u vašoj blizini ulica, trg ili škola koja nosi ime nekog od spomenutih svećenika ili redovnika, te saznajte još nešto više o njemu. Podatke koje prikupite možete predstaviti kroz izrađenu prezentaciju ili pismeni rad, kojega možete objaviti u vašem školskom listu ili na školskoj web stranici. I na kraju provjerite svoje znanje. U tražilicu napišite navedenu poveznicu bit.ly/znasmiime. Ili skenirajte priloženi QR kod te riješite zadatak. Želim vam puno uspjeha! Ne zaboravite, i vi ste dio Katoličke crkve koja je, vodeći brigu o cjelovitom razvoju i napretku čovjeka, širila kulturu, znanost i školstvo. Blagoslovljeni bili!